Речи Твоє, Господине, Дух Сой живот, Дух Сой живот. Из Евангелия по Марку. U ono vrijeme dok je Isus izlazio na put, dotrči netko, klekne predanj pa ga upita. Učitelju dobri, što mi je činiti da baštinim život vječni? Isus mu reče, što me zoveš dobrim? Nitko nije dobar doli Bog jedini. Zapovjedi znadeš. Ne ubij, ne čini preljuba, ne ukradi, ne svjedoči lažno, ne otmi, poštuj oca svoga i majku. On mu odgovori, učitelju, sve sam to čuvao od svoje mladosti. Isus ga na to pogleda, zavoli ga i rekne mu, jedno ti nedostaje. Idi i što imaš prodaj i podaj siromasima, pa ćeš imati blago na nebu. A onda dođi i idi za mnom. On se na tu riječ smrkne i ode žalostan jer imaše veliki metak. Isus zaokruži pogledom pa će svojim učenicima. Kako li će teško imućnici u kraljevstvo Božije? Učenici ostadoše zapanjeni tim njegovim riječima. Zato im Isus ponovi. Djeco, kako je teško u kraljevstvo Božije? Lakše je devi kroz ušice iglene nego bogatašu u kraljevstvo Božije. Oni se još većma snebivahu, te će jedan drugome. Pa tko se onda može spasiti? Isus upre u njih pogled i reče, ljudima je nemoguće, ali ne Bogu. Ta Bogu je sve moguće. Isus je taman izlazio na put, spreman za pokret. I dok je izlazio na put, pred njega je dotrčao, kako kaže evanđelist, netko. U opisu vidimo kako taj netko doista poštuje Isusa. On prije upita, kleči pred njim i naziva ga dobrim. Vidimo da je on smatrao kako Isus doista poslan od Boga, te ga i može nazivati dobrim i pitat ga kako steći život vječni. Ako samo zamislimo tu sliku, kako nam ju Marko donosi, vidjet ćemo Isusa koji polazi na put i čovjeka koji trči pred njega, kleči i pita za vječnost. Pita ono što je bitno, ono o čemu bi trebali svi razmišljati. Isus mu kao put prema vječnosti ponavlja Božje zapovjedi dane Mojsiju. I za Isusa je to bilo sasvim dovoljno za ovozemaljski put prema vječnosti. I čovjek je već izvršavao te zapovjedi. Već je bio na tome putu prema vječnom životu. I kako sam evanđelist kaže, on je dotrčao i stao pred Isusa koji je izlazio na put. Isus je izlazio na put. I sada taj čovjek dolazi na taj isti put. Već poznaje taj put. Ali nema snage ići za Isusom. Put zna, ali ima nešto što ga priječi poći za Isusom, nasljedovati Isusa. Njega, naime, njegovo nasljedstvo, njegov imetak, priječi postati Isusovim nasljednikom. I čitamo kako ga Isus zavolio, ali i naglasio kako mu jedno nedostaje. Samo poznavati put i strčati pred Isusa dok se sprema izaći na taj put nije dovoljno. Potrebno je poći za Isusom. Ostaviti svoje nasljedstvo i početi nasljedovati Krista. Tako je i s nama. Samo poznavati Kristov život i njegove riječi, samo slušati evanđelja, samo obdržavati zapovjedi bez nasljedovanja ne koristi nam mnogo. Potrebno je odvažiti se poći za Isusom, nasljedovati njega, ostaviti sve ono što nas priječi tome nasljedovanju. Nije ovo govor protiv bogatstva, nego je to govor protiv robovanja bogatstvu. Bogat je zapravo onaj čovjek koji ostavi te navezanosti i odluči se za Boga. Tada on ima Boga
i tada postaje u pravom smislu riječi bogat.